A vojsci nezaposlenih najvjerojatnije će se pridružiti i 440 radnika varaždinskog drvoprerađivača Mundusa. Tvrtka je u velikim dugovima nagomilanim zbog loših poslovnih odluka. Radnici mjesecima nisu primili plaću. Prosvjeduju, no nitko ih ne čuje. U tišini su dostojanstveno prošli varaždinskim ulicama. Plaće nisu vidjeli 3 mjeseca. Upozoravali su radnici još lani da je nešto trulo u Mundusu. Nitko nije reagirao, pa im je uoči Božića prekipjelo. Izišli su na cestu, blokirali promet. Papire smo dobili, a novca nismo dobili. Imamo kredite, svima nam je puna kapa svega. Režije, autobusna karta, ja sam se danas prošvercala, prvi je. Sumorno je vrijeme ovdje u Varaždinu, a i sumorna slika ispred nekadašnjeg drvoprerađivačkog diva Mundusa. I ovo dvorište pokazuje u kakvom je poduzeće stanju. Nekad je ovdje bilo parkirano i više stotina bicikala, radilo je nekoliko tisuća ljudi. Danas pustoš. U prodavaonici se radnici griju na plinsku grijalicu. Nemaju struje, vode, plina. Pogon je zatvoren, dug golem, 140 milijuna kuna. Problem je i u samoj firmi bilo oko tih nekih stvari koje su se dogodile, možda i oko vođenja krive politike. Konkretno, već od 8. i 9. mjeseca ovaj dio proizvodnje stolica je ostao bez sirovina, a narudžbe su bile. Radnici pitaju što je radio nadzorni odbor, zašto nisu kontrolirali zaduživanja, rasipništvo. Tek u 10. mjesecu prošle godine, kad smo održali godišnju skupštinu društva, dioničkog društva, tek tada je prvi puta u 20 godina bio iskazan negativan poslovni rezultat i negativno financijsko izvješće.